Tebi gostu na razgovoru. Ukrajina slavi dan neovisnosti. Mnoge europske vlade, među njima i Hrvatska, tim su povodom izrazile potporu Kijevu u obrani od Moskve. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen poručila je kako se Ukrajina nevjerojatnom brzinom kreće prema članstvu u Europskoj uniji, te da će Europa uvijek biti na ukrajinskoj strani. S ukrajinskim predsjednikom Zelenskim sinoć je razgovarao američki predsjednik Biden i najavio novi paket vojne pomoći. Dan neovisnosti Ukrajina 3. godinu obilježava u ratu, komemoracijama za poginule civile i vojnike. Za nas je ovo važan dan zbog naših mladića koji su poginuli za neovisnost i zbog onih koji se još bore. Početkom kolovoza iznenadnim napadom na regiju Kursk, Ukrajina je pokrenula najveću invaziju na Rusiju od Drugog svjetskog rata. Odnedavna bespilotnim letjelicama napada Rusima strateški važne mostove, zračne i pomorske luke, baze bespilotnih letjelica. Operacija za koju Kijev kaže da joj je cilj stvoriti tampon zonu i iscrpiti ruski ratni stroj pokazala je da unatoč nadmoćnosti ruska vojska ima i mnogo slabosti. Tko sije zlo po našoj zemlji, njegove će plodove žeti na vlastito tlo. To nije proročanstvo, likovanje, ni slijepa osveta. To je pravilo i pravda. Bumerang za zlo. A ono je počelo nedaleko od mjesta odakle vam se obraćam. U regiji Sumi, nekoliko kilometara od naše granice. Ukrajinci kažu da su u manje od mjesec dana zauzeli gotovo onoliko ruskog teritorija koliko su Rusi osvojili unutar Ukrajine tijekom cijele godine. To ohrabruje Ukrajince. Smatraju da je njihova vojska dokazala da zaslužuje nastavak potpore saveznika i da mogu promijeniti tijek rata. Jučer je američki predsjednik Joe Biden obećao novi paket vojne pomoći vrijedan $125 milijuna. Europska unija osigurala je dosad 39 milijardi eura. Europa će uvijek biti na strani Ukrajine jer Ukrajina je Europa. Vaša sloboda je naša sloboda, vaša sigurnost je naša sigurnost. Krećete se nevjerojatnom brzinom prema pridruživanju Europskoj uniji. Od početka rata poginulo je oko 11,5 tisuća Ukrajinaca, civila. Malo više od 4 milijuna i 300 tisuća napustilo je zemlju. Ukrajina i Rusija uz posredovanje Ujedinjenih Arapskih Emirata danas su razmijenile ratne zarobljenike. Bile su to teške 2 godine. Promijenili smo 2 istražna zatvora. Nije bilo informacija. Bilo je psihički teško. Htio sam kući. Stalno sam mislio da ću biti razmijenjen. Među 115 ukrajinskih vojnika i 80 je branitelja Mariupolja. 115 oslobođenih ruskih vojnika ročnici su koje je ukrajinska vojska zarobila na početku prodora u Kursku oblast.